Želim svima poručiti da je iznimno bitno otkriti tumor na vrijeme dok je još u početnoj fazi. Napretkom dijagnostičkih metoda kao i redovitim odlascima na preventivne preglede, to je danas uistinu i moguće postići. Stoga kirurškim zahvatima, kojima vrlo često započinje onkološko liječenje, pokušavamo biti što poštedniji za okolno tkivo, a pak dovoljno radikalni za onkološku sigurnost. Kao onkoplastični i rekonstrukcijski kirurg, osobno svjedočimo napretku u kirurškom zbrinjavanju kod raka dojke. Zlatni standard postaje uklanjanje karcinoma uz gotovo uvijek rekonstrukciju zaostalog defekta ili kad je potrebno ukloniti čitavu dojku, rekonstruiramo je jednom od tehnika kako bi pacijentima očuvali psihofizički integritet.